Doktorica Slava Posljednjak-Pavišić je najliječnica godine. Radi punih 30 godina. Sretna je i uzbuđena zbog nagrade koja, kako kaže, nagrada svim liječnicima obiteljske medicine. Ponosi se svojim zanimanjem. Zato što obiteljski liječnik svog pacijenta najbolje poznaje, pozna ga cijeloga, gleda ga kao cjelinu, gleda ga kao čovjeka. Ponos i sreću ne krije ni Višnja Kajzer. Proglašena je najsestrom godine. Patronažna sestra je 32 godine. Svojem poslu uvijek pristupa s veseljem, a takvi trenuci su joj i najdraži. Uvijek su mi drage obitelji gdje se dogodi porod, gdje je novo dijete, gdje je nova obitelj i kako sam patronažna sestra mi uđemo u obitelj i onda ti momenti sa novim bićem su nekako najljepši. Sretan što je pacijent najliječnice godine, Dragan Prcač došao joj je čestitati. Baš mi je drago da ona dobija tako nešto, to priznanje, jer je zaslužila. Jer je bori se stvarno za pacijente i sve dao sebe. Kriterij za odabir najliječnice, odnosno najsestre, nije bio lak. Osnovni je cilj solidarnost potići, tu ljubav. A zdravstveni djelatnici imaju ljubav prema nama bolesnicima. Humanost je ono što je bilo ključno za pobjedu. To imaju Slava i Višnja, a to je i njihova poruka. Biti iz druge strane stolice kada dođe pacijent.